predsjedništvo SDP-a danas prije svega raspravljalo o aktualnoj situaciji u Republici Hrvatskoj, a naravno da u ovom trenutku nema ničeg aktualnijeg, niti bitnijeg, niti izazovnijeg za našu državu od situacije sa koronakrizom. Recentne istraživanje javnog mnijenja pokazalo su da su građani Republike Hrvatske potpuno izgubili povjerenje u stožer. To je i jasno. Stožer je odluke donosio vođen političkim, a ne znanstvenim ili zdravstvenim kriterijima. Zbog toga još jednom pozivamo Vladu Republike Hrvatske da konačno preuzme odgovornost i da shvati da se vođenje i upravljanje ovakvom krizom ne može prepustiti stožeru civilne zaštite, već da vođenje i upravljanje krizom mora preuzeti Vlada Republike Hrvatske, ali u suradnji sa Saborom i sa svim političkim opcijama koje djeluju u Saboru. Svi smo za ovo dobili povjerenje od građanki i građana Hrvatske i ako ih želimo uvjeriti da se mjere donose u korist, u dobrobit sviju nas, onda na tome moramo raditi zajedno. U priliku za razvoj Hrvatske, bilo na društvenom, bilo na ekonomskom polju, bilo na svakom polju, ne smijemo dopustiti da ono što smo u ovoj krizi vidjeli da ne funkcionira ili ono što smo u ovoj krizi vidjeli da dobro funkcionira, ostane samo mrtvo slovo na papiru, a da društvo iz toga ne izvuče nikakve pouke. I također glavnom odboru SDP-a predsjedništvo predlaže političku tajnicu stranke. Za političku tajnicu predlažemo našu saborsku zastupnicu, kolegicu Mirelu Ahmetović, koja se svojim dosadašnjim radom, srčanim zalaganjem za socijaldemokraciju i SDP promovirala u jednu od najprepoznatljivijih mladih političarki u Republici Hrvatskoj i izuzetno sam sretan što je ona prihvatila obnašati dužnost političke tajnice stranke. Uvjeren sam da će joj glavni odbor u subotu u tome podupriti. S obzirom na situaciju sa koronavirusom i rastom... O tome govore. Zbog toga vlada mora shvatiti da se u ovakvoj krizi može njome upravljati jedino suradnjom. Nek se ugleda u Norvešku, nek se ugleda u Finsku, nek se ugleda u zemlje koje imaju puno, puno bolje rezultate od Hrvatske i vidjet će da njihova politika prije svega počiva na suradnji, uvjeravanju i objašnjavanju građanima zbog čega su mjere potrebne i zbog čega se mjere donose. Ovakva stihija kako imamo u Hrvatskoj naravno rezultirala i ovim strašnim nepovjerenjem. Kontinuirano smo govorili do te mjere da smo možda bili i dosadni, da se u 10. i u prvoj polovici 11. mjeseca nisu donosile mjere kada je to bilo potrebno. Ovdje, sa ovog istog mjesta, rekao sam i poručio Plenkoviću i Vladi Republike Hrvatske da ako ne počne donositi strože i konkretnije mjere, da će Hrvatska završiti u lockdownu, iako taj lockdown niko ne želi. I što se dogodilo? Idemo u lockdown. Idemo u lockdown koji dolazi u trenucima kada nam ne treba, kada mnogi od nas žele iskoristiti priliku da možda posjete svoje obitelji u drugim dijelovima Hrvatske, a neće, odnosno mogu čak reći, neće ne moći to učiniti. Što reći na propusnice? Bilo bi mi draže da ih ne bude, bilo bi mi draže da se ta mjera ne donese, ali s obzirom na nerad i neučinkovitost vlade i stožera do sada, bojim se da to nećemo moći izbjeći. Jedino molim vladu da ovaj put prvo pripremi sustav za izdavanje propusnica, a tek nakon toga donese takvu odluku da nam se ne bi dogodio kaos kao što je bilo na proljeće.